Zajedno u Zadru je predstavio čelni čovjek Ljubo Jurčić. On je izložio gospodarski program za spas Hrvatske, u kojemu su najvažniji socijalno-ekonomski potezi koji su posle oslobođeni ideologije. Za povećanje broja radnih mjesta, za povećanje proizvodnje, a iz povećanja toj proizvodnje će se moći čuvati mirovine i povećavati mirovine u narednom razdoblju. Moći će se osigurati besplatno školstvo i besplatno zdravstvo. Uz to u našem programu imamo i politiku ponašanja u Evropskoj uniji, tako da građani Hrvatske ne trebaju strepiti pred ovim izazovom pred kojim se nalazi Evropska unija. Dakako, ne treba Europu doživljavati u superlativima u kojima nam se nudi, nastavlja Jurčić. Ali od nje i zahvaljujući zajedništvu s njom, treba uzeti sve što će nam put izlaska iz krize i stagnacije u kojemu se nalazimo olakšati. Naš program je upravo to, ne ideologija, nego konkretni potezi. Naš program, pored gospodarskog rasta, ima socijalnu politiku kroz koju se osiguravaju besplatno školstvo, besplatno zdravstvo, stabilne, sigurne i rastuće mirovine. Kroz našu politiku mi promoviramo demografske investicije kroz koje čuvamo populacijsku politiku, čuvamo obitelj i tehnološke investicije kojim potičemo obrazovanje, tehnologije i inovacije za iskorištavanje hrvatskih resursa u hrvatsku korist. Imamo i jasno razrađene programe i za provedbu tih mjera koristimo se novcem iz eurofondova. Stagnaciju i duboku krizu možemo i hoćemo otkloniti ovakvim smjernicama razvoja, zaključio Jurčić. Temeljni nam je problem proizvodnja koje nemamo, svakako ne u dovoljnoj mjeri. Stoga zemlju moramo industrializirati kako bi povijesnoj činjenici da smo dobili državu pridodali i činjenicu da znamo s njom i vladati, a ne se samo gubitnički ponašati. Zaključak je skupa Blok umirovljenika Zajedno. Općinski vijećnik. Međimurski demokratski savez regionalna je stranka i nema drugih ambicija osim zaštite međimurskih interesa.